Gospođe i gospodo, cijenjeni izlagači i uzvanici, iznimno mi je zadovoljstvo izraziti vam dobrodošlicu na Zagrebački velesajam, na današnje svečano otvorenje 23. međunarodnog sajma kozmetike, frizerstva i opreme za salone, Beauty&Hair Expo Zagreb 2022. Vjerujem da će grad Zagreb i Zagrebački velesajam kao domaćin opravdati sva vaša očekivanja. Isto tako vjerujem da će održavanje ovog sajma ispuniti svoj glavni cilj, a to je rast i razvoj poslovanja i bolje pozicioniranje na tržištu kroz neposredan kontakt s potencijalnim partnerima i potrošačima. Industrija ljepota je jedna od onih koja je, nažalost, podnijela najveći teret epidemije koronavirusa, s obzirom da je poslovanje mnogih frizerskih, kozmetičkih i pedikerskih salona bilo onemogućeno, čime je bio ugrožen rad svih onih čije poslovanje vezano za te djelatnosti. Stoga mi je posebno drago što nam epidemiološke mjere dopuštaju da se okupimo i popratimo sve najnovije trendove u svijetu ljepote. Industrija ljepota jedna je od stalno rastućih industrija koja predstavlja značajan gospodarski segment razvoja. Tako i ovaj sajam kao najznačajniji događanje u svijetu ljepote uvelike pridonosi rastu i razvoju domaće beauty scene. Toplo i vinke iz prizadnih vrtova s korijen i deblom, nego da je ravenu sa sve na ptice. Brojimo koliko će galebova veća nakon da planu koliko ne bolje. Thank you.